Dan nakon smrti pape Franje donosimo još reakcija osoba iz crkvenog života Bosne i Hercegovine. Ravnatelj Caritasa u BiH, don Tomo Knežević, ima iskustvo organizacije papinskih dolazaka u našu zemlju, a aktualni provincijal Hercegovačke Franjevačke provincije, fra Jozo Grbeš, smatra kako smo svjedočili zanimljivom pontifikatu. Svaki papa na neki način obilježi svoje vrijeme. Poglavlje između hrvatskog naroda i pape Franje se može gledati iz više kuteva, od Blaženog Stepinca do Međugorja. Ipak Sveti Otac je došao i Hrvatima kroz putovanje u BiH 2015. godine. Kao i u prethodnim pastoralnim pohodima, veliku ulogu organizacije imao i Monsignor Knežević. Neisprisivi su tragovi koje je ostavio u katedrali za vrijeme svjedočenja dvojice svećenika i jedne časne sestre, gdje jednostavno uzeo papir koji pripremio papir s njegovom propovjedi i onda je slobodno govorio ustima i jezikom čovjeka, svećenika, biskupa, pape, suosjećajući s onima koji su stradali tijekom boravka u raznim ratnim logorima. Papa Franjo dosljedno je potvrđivao i misiju Caritasa, rekavši: Caritas nije samo organizacija, to je način življenja. Nadam se da će nasljednici Ivana Pavla II. I pape Franje nastaviti onim putem kojim su njih dvojica utrli duboke puteve i ostavili duboke tragove na dobro čovjeka u nevolji i s temeljem vlastite vjere u Boga i ljubavi prema bližnjim. Uzeo je prezime utemeljitelja Franjevačkog reda, pa njegova ljubav prema skromnosti i jednostavnosti trebale bi biti bliske upravo Franjevcima. Provincijal Grbeš se javio iz Zadra i kazao kako je pokojni papa bio zanimljiva isusovačko-franjevačka kombinacija. Tako da on se pojavio jedno vrijeme koje je kompleksno, koje je poprilično prazno. Dolazi jedan čovjek koji govori o običnosti života, ja bih rekao jednostavnosti principa ljubavi. A papa Franjo je po tome i postao poznat i ostao poznat i ostaće poznat. Crkva i svijet ne mogu ići natrag i svaka promjena ostavlja svoj trag. Bez obzira što se svijet i kontekst mijenjaju, papa Franjo je posvijestio temeljnu kršćansku DNK, dodaje Grbeš. I isusovačkom karizmom, kao što sam rekao, i franjevačkom jednostavnošću, da li je sve znao? Nije. Da li je sve mogao? Nije. Ali mislim da je učinio jednu poprilično odskočnu dasku i za kršćane i za crkvu u vremenu u kojem jesmo. Tko god došao na čelo crkve, ljudi trebaju shvatiti da dolazi sa svojim ljudskim manama i prednostima, ali i čovjek od kojega će se tražiti odgovori brzim i velikim svjetskim promjenama i potrebama vjernika širom svijeta.